Bog je uvijek prisutan, sluša nas, s ljubavlju očekuje da primi iz našeg srca bilo kakav, pa i najmanji izraz ljubavi. Stvoritelj se raduje kada u svemu što proživljavamo posvetimo koji trenutak njemu. To nije naporno, ne traži inteligencije, niti prekida aktivnosti, ne zahtjeva posebne formule. To nije čin osjećaja, to je čin volje, uzdignut beskrajno iznad svake osjećajnosti, čak često neprimjetan osjetilima. U trpljenju ljubim te, trpim za te. U usamljenosti, poniženju, ljubim te jer sam sličan tebi. U stanju grijeha i slabosti, ljubim te jer me privijaš k sebi. U životnim odlukama, ljubim te jer se ti proslavljaš. U trenucima čežnji i želja, ljubim te neka bude volja tvoja. U svakim trenucima, ljubim te ljubavi raspeta, ljubim te.